Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Osnovna škola Fra Miroslava Đaje, održano predavanje o opasnosti upotrebe pirotehničkih sredstava. Obavijest iz općine Kupres, odluka o radnom vremenu za vrijeme blagdana. Obavijest o neradnim danima u Herceg-Bosanskoj županiji. U školama Herceg-Bosanske županije uspješno proveden program usavršavanja za poslove voditelja pripreme i provedbe projekata. Bosna i Hercegovina i Albanija na začelju u Europi po standardu stanovništva. Danas, 20. prosinca, u prostorijama osnovne škole Fra Miroslava Đaje održano je edukativno predavanje na temu opasnost upotrebe pirotehničkih sredstava. Djelatnici policijske postaje Kupres su kroz prezentaciju upoznali učenike od 6. do 9. razreda na opasnost od upotrebe pirotehnike za vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana. Kroz fotografije prikazale su ozljede i posljedice koje pirotehnika može izazvati, a najveća su opasnost petarde koje su izuzetno popularne među djecom i tinejdžerima. Za kraj su upozorili kako korištenje petardi i ostalih pirotehničkih sredstava narušavaju red i mir i uznemiruju građane, te su takve radnje predviđene za visoke novčane kazne, a za roditelje i odgovorne osobe još i veće. Ovim putem pozivamo roditelje i djecu na odgovorno ponašanje, a djelatnicima policijske postaje Kupres zahvaljujemo na suradnji i odličnom predavanju, u potpisu uprava škole. Na temelju članka 45 statuta općine Kupres i članka 25 odluke o utvrđivanju radnog vremena u ugostiteljskoj djelatnosti, turističkoj djelatnosti, djelatnosti obrta i srodnih djelatnosti, općinski načelnik donosi odluku. U ugostiteljskim objektima iz skupine restorani i barovi koji posluju na području općine Kupres odobrava se duže radno vrijeme od vremena propisanog gore navedenom odlukom za vrijeme trajanja božićnih i novogodišnjih blagdana, kao i za vrijeme skijaške sezone. Ako se obavljanjem ugostiteljske djelatnosti budu uznemiravali građani ili dođe do narušavanja javnog reda i mira, u pojedinom ugostiteljskom objektu nadležna općinska služba će u takvim ugostiteljskim objektima ograničiti radno vrijeme sukladno članku 5 gore navedene odluke, te će isti biti zatvoreni od strane nadležne policijske postaje. Ova odluka se neće odnositi na ugostiteljske objekte u kojima je u posljednja 3 mjeseca zabilježeno prekoračenje dozvoljenog radnog vremena i remećenje javnog reda i mira. Navodi se u odluci, a koju možete pročitati na web portalu Kupreškog radija. Ministarstvo rada, zdravstva, socijalne skrbi i prognanih Herceg-Bosanske županije obavještava građane Herceg-Bosanske županije da su ponedjeljak 25. i utorak 26. prosinca 2023. godine blagdani i neradni dani u Herceg-Bosanskoj županiji u kojoj poslodavci, ustanove, tijela uprave i druge pravne osobe ne rade. Ponedjeljak i utorak 1. i 2. siječnja 2024. godine i subota 6. siječnja 2024. godine također blagdani i neradni dani u Herceg-Bosanskoj županiji u kojoj poslodavci, ustanove, tijela uprave i druge pravne osobe ne rade. U cilju jačanja kapaciteta odgojno-obrazovnih djelatnika osnovnih i srednjih škola na području Herceg-Bosanske županije provođena je obuka pod nazivom Program usavršavanja za poslove voditelja pripreme i provedbe projekata. Program je trajao 160 sati, a sami cilj mu je bio osposobiti prosvjetne djelatnike za pisanje i provedbu projekata kako bi se odgojno-obrazovni sustav unaprijedio, te kako bi škole razvijale projektnu kulturu i na taj način razvijale i osnaživale postojeće kapacitete. Obuku za prosvjetne djelatnike naše županije provodili su centri izvrsnosti u suradnji s Ministarstvom znanosti, prosvjete i kulture i športa Herceg-Bosanske županije.
Dana 18. prosinca prosvjetni djelatnici su imali priliku izložiti svoje projektne ideje, razmijeniti ideje i iskustva s kolegama iz drugih škola, a na samom kraju upriličena je svečana dodjela potvrda onim djelatnicima koji su uspješno završili ovu obuku. BDP po stanovniku u Bosni i Hercegovini izražen u standardnu kupovne moći u 2022. godini iznosio je tek 35% prosjeka zemalja Europske unije. Bosna i Hercegovina je zajedno s Albanijom na začelju u Europi po standardu stanovništva. Rezultati Europskog programa usporedbe cijena i bruto domaćeg proizvoda pokazuje da je BDP po stanovniku u Bosni i Hercegovini izražen u standardu kupovne moći u 2022. godini iznosio tek 35% prosjeka zemalja Europske unije, dok je stvarna individualna potrošnja po stanovniku izražena u standardu kupovne moći u istoj godini iznosila 41% prosjeka Europske unije, a objavila je Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina je za nijansu bolja od Albanije, ali zaostaje za zemljama regije. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.